Danas je 14. siječnja 2023. godine, zima, ali bez snijega. Nalazim se na Švapskom brdu. Tu dolje ispod mene je dolina mog djetinjstva. Sve je bilo drukčije kad sam bio dijete, čak je i priroda bila drukčija. Nije bilo moguće da ne bude sve bijelo u ovo doba godine. Prije nekih 50-ak godina s ovog istog mjesta snimio sam dvorište naše kuće na drvenoj pijaci uz nevjerojatnu slučajnost da je baš u tom trenutku moj djed se tu prošetao. Mog djeda više nema, a nema ni mog tate, ani moje mame, a nema ni mnogih koje pamtim kao likove iz mog djetinjstva. Sad se sjetih jedne Dubravke, lijepa, mlada, i nešto se nije posložilo kako treba i ona je naprosto otišla. Nažalost, danas nas je napustila i jedna divna osoba, zvala se Melita. Ovo su bili i njeni sokaci kad je bila mlada. I ne samo njeni i moji, nego su pripadali bezbroju likova koje pamtim. Kad sam bio dijete, mislio sam da se svijet oko mene nikada neće promijeniti. Da je sve naprosto jedna konstanta. Zato i nemam gotovo nikakvih filmskih zapisa iz tog vremena. Zato sada šetam s kamerom u ruci, poučen greškama koje sam činio kad sam bio mlad. Upravo na ovom mjestu sjećam se kako je jedan kočijaš žestoko kažnjavao upregnute konje koji su vukli nenormalno veliki teret uzbrdo. Udarao ih je britkom kandžijom. Nije došao na ideju da se vrati malo niže i drugim lakšim putem Preradovićevom dođe do istog cilja. Na ovom mjestu punom šarenih slika nekada su živjeli i radili postolar, soboslikar, limar, čak i krojač. A mi djeca takmičili smo se u izmišljanju igara prikladnih za ovakav teren. Ovaj betonski potporni zid u naše vrijeme nije postojao. Bio je to strmi brijeg u kojem smo se skrivali i pravili kule, a u ovo doba godine spuštali smo se sanjkama sve do centra grada. Još samo da prođe koja godina i mladi današnjeg vremena će ići u muzej vidjeti kako izgledaju sanjke. Automobil je nekada bio predmet fantazije, nešto što je bilo uobičajeno tek tamo na dalekom zapadu. Tako smo ljubomorno gledali u filmovima hollywoodske zvijezde kako voze bijesne mašine i gradove svjetske s velikim prometom, a kod nas ništa. Međutim, tek danas znam koliko je nama nekada bilo lijepo. Imali smo čist zrak, puno manje buke, sretali smo i vidjeli ljude, a danas uglavnom srećemo limene kutije. Usput, tu se nalaze i prazna zemljišta, kuća, koje su srušene u prošlom ratu. Vrlo često služe za odlaganje smeća. Konji su izgubili svoju društvenu ulogu u podjeli rada. Zamijenili su ih traktori, koji također ponekad ostanu bez prednjih nogu. Škole su danas lijepe i moderne, puno modernije nego one koje smo mi imali.
asfalt, nema blata, ali sve rijeđe se čuje i dječji krik veselja. Kao dijete uvijek sam išao u školu sam i dolazio iz škole sam. Danas mahom roditelji dovoze i odvoze djecu iz škole. Jeste to puno sigurnije s obzirom na to da je promet danas puno opasniji nego što je nekada bio. Međutim, taj društveni moment kod djece koja bezbrižno hodaju ulicom i druže se i zbližavaju se naprosto nedostaje. Parking u školi danas je neizbježni dio urbanističkog planiranja. Nesumnjivo da ima potrebe za njim, ali što više parkinga, to manje zelene trave. Što više asfaltiranih ulica i trotoara, to manje drveća. Pitam se, da li se današnje dijete zna uopće popet na bilo kakvo drvo? A kako da zna kad ih gotovo i nema? Gdje je orah, gdje je kesten sa širokim granama? Gdje su dudovi? Koliko vidim, samo crnogorično drveće na koje se ni mačka ne može lako popeti. Volim ponekad prošetat zabačenim puteljcima. Budući da ljudi znaju da su po strani, vizualni izgled njihovog okoliša ne dobiva na važnosti i tu ljudi žive dosta opušteno, ne vodeći brige o tome je li nešto atraktivno ili ne, zanima ih samo funkcionalnost prostora. Za slaganje i uređivanje uvijek ima vremena. Na koncu ispadne da nema nikada. Oranica gotovo u sred grada. Gotovo seoski ugođaj, ali tu je satelitska antena i asfaltirani prilaz kući. Uz muzejski primjerak starog tempo juga. Voćnjak i uzorana njiva savršeno mi pomažu da se osjećam opušteno u ovoj šetnji. Doduše, uvijek se pitam gdje je snijeg koji apsolutno pripada mjesecu siječnju. Sve se mijenja, ali nešto i ne. Budući da se primiče drugi mjesec, bar mačke i danas kao nekada pojačano i učestalije mijauču. Improvizirani prozori na koje kakvim šupama me podsjećaju na moju rodnu Liku. Volim te detalje. Još da ovo nije grad, nego selo, i da iz staje dopire miris konja, krava, više bi mi to odgovaralo. Volim prirodu, volim jednostavnost, iako ne mogu reći da mi odlike života u gradu nisu bliske. Možda je ovo moje naselje jedna divna kombinacija života i seoskog i gradskog. Na vrlo malom prostoru imamo sve. Vrlo često moje fotografsko oko usmjeri svoj pogled u detalje koji običnom čovjeku nisu zanimljivi. Svaki prostor govori sam o sebi, iako su neki tijekom ratnih akcija poravnati s horizontom i ostaju bez priče, ali priče uvijek ostaju u glavama nekih ljudi. Thank you.
Neki, vjerojatno mladi ljudi, trude se svoju priču napisati na zidovima kuća s vrlo neprimjerenim sadržajima. Tu njihovu aktivnost nikad nisam prihvatio. Papiri su da se na njima piše, a zidovi su najljepši kad su bijeli i čisti. Danas je tmuran dan, bez sunca. Vrlo je hladno. Bez obzira na to što nema snijega, nije ugodno šetati se. Vukovar je moj grad. U prijašnjoj državi gotovo nepoznato mjesto. Danas ga zna gotovo cijela Europa i šire. Zbog nemilih događaja koji su se ovdje upravo na ovom mjestu dogodili. Cijeli ovaj zeleni dio je nekada bila Veleprometova velika prodavaonica. Danas od svega je ostala samo autobusna stanica. Poneki zidovi bez fasade mi vrlo poetično izgledaju. Budući da sam uz glazbu odrastao, uvijek me podsjećaju na Pink Floyd i njihov album The Wall, to jest Zid. A tema je ista kao i u slučaju preko puta Veleprometove velike prodavaonice. Kako se naši životi mijenjaju i nikad ništa ne traje za uvijek, tako se mijenjaju i nazivi ulica. Žive neki novi život. Moram se truditi da neka imena zapamtim. Ovo je duga ulica i baš je duga. Prometna je i puna detalja. Tu stvarno vrijedi ona psi laju, karavana prolazi. Svi nekuda jure, žure, trude se da što prije stignu na svoja odredišta, a ja umirovljenički opušteno šetam samo i jedino s ciljem da mi ugodno prođe vrijeme. Lutam, i to s kamerom. Mnogi ljudi šetaju pse, ja s kamerom. Imam osjećaj da u toj kombinaciji nisam sam. Ne znam zašto mi je potrebna ta bliskost s ljudima koje gotovo da i ne poznajem, ali eto, potrebna mi je. Tu je i prenoćište koje na svojim ulaznim vratima otvorilo nam je pravu pravcatu izložbu. Meni su zanimljiviji slučajni prizori. Ja se pasa više ne bojim. Jedna od najprometnijih raskrsnica na sajmištu je upravo ova kod Krune Mesara i nekadašnjeg sedmog bloka. Tu je pekara, prodavaonica mješovite robe, vulkanizer, zbilja živi dio grada. Mali prolaz iz ulice Savezna Republika Njemačka nas vodi do parka gdje se nalazi crkva Kraljice Mučenika. Nekoliko nedjeljnih misa sam odsvirao upravo u toj crkvi. Pa, a šta bi dobili s time? Pa recimo radi pasa.
Radi pasa? Ja veram, ona je tamo kod Vuteksa je ograđena. U Borovu, gdje mi čerka živi, imaju dio za pse ograđen. Ili da naprave dio za pse. Ali svejedno, evo, nema nikoga ovdje. Ne koristi ga niko, ovaj park. Koristi se. Jel? Sad je hladno. Aha. Bude ljeti djeca, vjerovali ili ne? Ima puno. Neka, neka onda. Pa. Mislite, sad je prazno. Pa dobro, nije bitno. Da, biti i sada, iako je hladno. Da. Da je snijeg, ne vidite kako bi to bilo. Da, da, da. Dobro, hvala. Da, ratolovija. Hvala. Kao dijete nisam primjećivao osmrtnice na raznim stupcima i drveću. Nisam siguran da je to pravo mjesto za takvu vrstu priopćenja. Kako je tužna spoznaja da je čovjekov život tako kratak. Prava je sreća što mladi ljudi to ne znaju. Ovo je mjesto na kojem je bio nekadašnji sedmi blok. Tu su djeca išla u školu, tu su se održavale razne manifestacije, tu su bili plesnjaci ili tičage, kako smo ih od milja nazivali. Kad bi samo ovo mjesto znalo pričati, bila bi to duga, duga priča. Iz te zelene trave se ne da puno iščitati, ali iz ovog komada zemlje pokraj trotoara puno se toga može iščitavati. Neki novi sadržaji. Sreća što u moje vrijeme te trgovine nije bilo, inače bih morao često pustiti korak do nje. A to je za mene malog bilo predaleko. 27. To je taj čuveni broj koji običnom svijetu ne govori ništa, a nama rock glazbenicima priča puno. Neke kuće poslije Domovinskog rata nisu krenule u novi život, već napuštene stoje i čekaju neka bolja vremena. Ovdje negdje u ovoj ulici sjećanja me nose u ljeto kad sam bio dijete. Pročula se strašna vijest da je utopio se dječak u Dunavu. Do tada se još nisam suočio s činjenicom da netko može umrijeti, a naročito ne dječak. Sjećam se plača i suza njegove obitelji sve do danas. Je li to ova kuća, ne znam, ali dovoljno tužno izgleda da bi mogla stvarno i biti. Osjećam da mi je pomalo hladno i da se trebam vratiti kući u svoj topli kutak. Djeca se vraćaju iz škole i to su oni lijepi trenuci koji se pamte uz đačke torbe na ramenu. Već je blizu vrijeme ručka. Moram još ponešto zgotoviti u kuhinji, a potom odmor. Pozdrav do sljedeće šetnje. Sigurno ću se sjetiti još nekakvih zgoda koje vam moram ispričati.